stvari zašto nije fiksirana? Pred posebnog ureda predsjednika Republike da bi upozorili na to kako danas postoje dvije Hrvatske. Postoji jedna Hrvatska u kojoj građani moraju slijediti zakone, moraju slijediti pravila ili će biti sankcionirani. Građani koji su u vrijeme lockdowna bili zatvoreni u svojim kućama i ako su prekršili ta pravila bili bi kažnjeni. To je i Hrvatska poduzetnika koji u vrijeme lockdowna nisu smjeli raditi, a i koji su inače drakonski kažnjavani ako im se nađe samo kuna viška u blagajni. To je jedna Hrvatska. Druga Hrvatska je ona za koju zakoni i pravila ne vrijede. To je Hrvatska, ja bih rekla, sitih i pijanih političkih elita koji znaju da će ih zakoni zaobići i ničega se ne boje. U takvoj Hrvatskoj živi i predsjednik Republike koji je u vrijeme lockdowna mogao ovdje plandovati u jednom ilegalnoj točionici alkohola, dok su njegovi građani bili zatvoreni u svojim kućama i dok poduzetnici nisu smjeli raditi. Evo, ja ću samo kratko pojasniti zašto ova tabla nije ostala zalijepljena za samu zgradu, pa nije to bila niti namjena. Očito je da će se ova tabla pomicati. Naime, Zoran Milanović je na neki način nastavio tradiciju izmještanja ureda koju je započela Kolinda Grabar-Kitarović, samo ju je podigao na jednu novu razinu. Uistinu, tijekom kampanje u kojoj je slogan Zorana Milanovića bio normalno, u situaciji kada smo imali lockdown pa smo svi pričali da će naša nova stvarnost biti novo normalno, nitko nije niti salutio da će to podrazumijevati činjenicu da se najviši državni vrh sastaje u nekakvim ilegalnim podrumima u kojima i zakonodavna i sudbena i izvršna vlast dogovaraju što će pojesti i opljačkati. Pritom ono što su pojeli nije bilo samo piće i hrana koja se ovdje nije mogla niti usluživati. Ovdje se raščeretila Hrvatska, očito će ta praksa nastavljati se događati i nadalje po koje kakvim sličnim klubovima, pitanje je koliko takvih klubova danas ima. To je ono na što smo željeli pokazati. Ja mislim da je vrijeme i da se sva naša druga državna tijela zapitaju je li to Hrvatska kakvu mi svi skupa danas zaslužujemo, je li to Hrvatska kakvu naši građani trebaju i može li kompletna politička scena koja nema svoje prste u pekmezu ili kao Zoran Milanović u oboritoj ribi, kao što se čini, može li tražiti nešto više i nešto bolje.